Na mjestu koje je bila okosnica Univerzijade 87. Ovo je građeno, uređivano za 87. pokraj tabli ovih velikog broja naših poznatih velikih hrvatskih sportaša. Zapravo nam je velika čast zasaditi i sveučilišnu aleju ovih stabala koja će predstavljati 300 sveučilišta. Svako sveučilište koje dolazi imat će svoje stablo. Mi ih sada sadimo, sada se sabla staze, a kada oni dođu u srpnju, oni će obići ta sveučilišta, predstavnici sveučilišta i rektori će obići ova stabala. Svako stablo će dobiti svoju tablu sa imenom i dugo godina nakon održavanja naše univerzijade mi ćemo moći se šetati ovdje i reći da nam je bilo sveučilište u Cambridgeu, sveučilište u Oxfordu, sveučilište u Barceloni, sveučilište u Sorboni i da su svjedočili najvećem multisportskom, uopće sveučilišnom, akademskom i sportskom događaju u Europi ove godine.